odmah nakon potresa djelovali smo u dva smjera, volonterski i humanitarno na terenu, ali i konzultirajući se sa relevantnim stručnjacima kako bismo izradili ovaj dokument koji nam je osnova promišljenja za zakonodavni okvir o kojem će se raspravljati sljedećih dana u Saboru. Gdje se dogodio ovaj potres? Potres se dogodio na području koje odumire najbrže u Hrvatskoj. Dakle, prvo pitanje koje preliminarno sebi prije donošenja bilo kakvih zakona i političkih odluka trebamo postaviti je li nama svejedno što će ovo područje ostati potpuno isprašeno od ljudi za 5 ili 10 godina ili nam nije svejedno. Ako nam je svejedno, onda možemo pustiti da stvari idu svojim tokom, ako nam nije svejedno, tom problemu treba strateški pristupiti. Mi smatramo da je ovo područje Sisačko-moslavačke županije, Banovina, geostrateški nacionalni interes Republike Hrvatske i da želimo ljude održivo zadržati na tom prostoru. Kao što sam rekao, Banovina odumire najbrže u Hrvatskoj. Petrinja, primjerice, ima drugi najveći pad stanovništva u Hrvatskoj od velikih gradova. Od 2008. do 2018. Petrinja je izgubila čak 17,76% stanovništva. Dakle, govorimo o razdoblju prije potresa. A Glina je grad koji ima najveću depopulaciju od svih gradova u cijeloj Hrvatskoj. Od 2008. do 2018. Glina je izgubila gotovo 30% stanovnika. Treba napomenuti da na ovom području udio stanovnika starijih od 60 godina je preko 50%. A već tamo gdje je to preko 12% smatra se stanovništvo stari. Dakle, prije bilo kakvog strateškog, ekonomskog pa i urbanističkog promišljanja treba imati na umu ove demografske činjenice. Prelazimo sada na samu strategiju. Koji su naši cilje? Prioritet sada u ovom trenutku je omogućiti svima krov nad glavom. Dakle, želimo da ti ljudi budu što bliže svojim domovima i da budu što neposrednije uključeni gdje god je to moguće u proces obnove svojih domova. Da djeca pohađaju iste odgojno obrazovne ustanove koje su išli ranije, da se igraju istim parkovima, dakle koliko je moguće da se život nastavi svojim tokom i u ovoj situaciji privremenog smještaja za djecu. Problem koji se javlja je gdje privremeno smjestiti ljude koji se ne mogu vratiti u svoje domove, jer je oštećenje toliko da je boravak njima opasan. Ono što se nazire kao trenutno gotovo službeno rješenje su kontejneri, nabavak kontejnera, što je naravno bilo važno u prvim danima, pa i tjednima, ali mi smatramo da već srednjeročno, a pogotovo dugoročno, kontejneri nisu dobro rješenje. Prvi razlog je zdravstveni. Radi se u slučaju kontejnera o zrakotjesnom prostoru koji se ne zrači, koji se ne može dobro izračiti, što je dugoročno nezdravo. Jedna je stvar provesti godišnji odmor nekoj kamp kućici par tjedana, a drugo je boraviti par godina u takvom zrakotjesnom prostoru. Također, to je i kratkoročno opasna solucija u smislu povećanog rizika bušenja uslijed nedostatka kisika, vetrovanja ugljičnim monoksidom. Imali smo priliku na terenu pored Gline vidjeti invalida, čovjek je ostao bez noge, dobio nekakav stari kontejner već u početku i probio je sam cijev i može i peći na drva unutar tog kontejnerišća. To je potencijalno vrlo opasna situacija. Zima je, ljudi u mnogome nisu svjesni opasnosti takvih prostora i te vrste grijanja. Kontejneri nisu dobro rješenje zbog životnih razloga. To su neadekvatni uvjeti, riječ je najčešće o premalom prostoru za jednu obitelj. Tu su i okolišnji razlozi, gdje s tim kontejnerima kada se ljudi vrate u svoje obitelji. A potom i pragmatični razlozi koji se tiču onoga što će se događati na terenu. Možemo vidjeti zagrebačkog primjera da ljudi nakon nekog vremena, kad se sve skupa smiri, kad malo prvi strah od potresa prođe, da se počinju vraćati u svoje nesigurne objekte ili ih koristi kombinirano s kontejnerima. Već smo vidjeli neke primjere, kao odspava, on ipak zvije se u kući, a onda kad zatrese, prenoće u kontejner. Dakle, na taj način ljudima se daje nekakva lažna iluzija, kao evo imate kontejner, ali pomalo se i vraća kući koja nije dovedena u stanje privremene uporabljivosti. Koja su moguća rješenja bolja privremenog smještaja? Prvo, potrebno je aktivirati sav prazan smještaj u okolici.
vidjeti na području Banovine koliko ima kuća koje su ostale neoštećene ili malo oštećene, uporabljive u potresu, a koje se ne koriste. Bilo da je riječ o vikendicama, bilo da je riječ o kućama obnovljenim poslije rata koje vlasnici ne koriste, i da država tim ljudima da neku fair najamninu, da se privremeno u njih smjeste ljudi čiji se domovi obnavljaju, tako da budu u sigurnim objektima što bliže svojim domovima u obnovi. Potom, potrebno je napraviti hitnu, ozbiljnu, profesionalnu i plaćenu evaluaciju sadašnjeg stanja. Ono što su statičari napravili veliki posao na brzinu, koji je urađen volonterski, podijeljeni su ljudima naljepnice, ali te prve naljepnice imaju samo statističku i psihološku vrijednost. Statističku u smislu da se otprilike vidi koliko je objekata neuporabljivo, koliko je s popravki uporabljivo, a koliko je zarušenje. To je prebrzo i prepovršno za evaluaciju individualnog objekta. Će mišljenje nužno uzeti u obzir da bi se taj kraj ne samo obnovio, nego i revitalizirao. Sada ću se osvrnuti na adekvatni pravni okvir, odnosno na analizu ponuđenog pravnog okvira, koja je, kao što ste mogli primijetiti, proteklih dana izazvala mnogo ne samo negodovanja, nego i zbunjenosti i kakofonije u javnom prostoru. Dakle, sada ću pokušati objasniti u čemu je točno problem ovog ponuđenog zakonodavnog okvira, a nakon toga naravno u konstruktivnom duhu i ponuditi ono što nam se čini kao jedino moguće logično rješenje. Dakle, što se događa s trenutnim zakonodavnim okvirom? Dakle, počet ću od jednog očitog pitanja koje vam pokazuje koliko je ishitren ovaj zakonodavni okvir i koliko ne odgovara stvarnom stanju stvari, niti onome čemu planira odgovarati u budućnosti. Primjerice, govori se o tome da će se proširiti ime zakonodavnog okvira tako da bi se odnosilo i na Karlovačku i na Sisačko-moslavačku županiju, no to je odmah u članku 1, no odmah u članku 3 navodi se da pravila i mjere iz ovog zakona se primjenjuju na odgovarajući način u svim slučajevima proglašenja prirodne nepogode ili katastrofe uzrokovane potresom na području Republike Hrvatske. Prvo, uopće ne znamo što je odgovarajući način, a drugo, čemu mijenjamo ime ako ćemo ovaj zakonodavni okvir, čime je već sada preveliko, odnosno neznatno, kasnije upotrebljavati i za ostatak Hrvatske. Dakle, očito se nije sustavno promislilo na koji način urediti zakonodavni okvir. Osnovni problem ovog ponuđenog zakonodavnog okvira nalazi se u nečemu što nazivamo dvostrukom diskriminacijom. A ta dvostruka diskriminacija odnosi se na sljedeće. Dio toga je upravo razvilo cijelu ovu polemiku u javnom prostoru i zbunjenost kod naših građana. Prvo pitanje te diskriminacije je na koga se sve odnosi zakon o potpomognutim područjima. Dakle, to je ova polemika trenutno Sisak, da ili ne u 100%-noj obnovi. Ako pogledate relevantne dokumente, s jedne strane zakon o potpomognutim područjima, s druge strane indeks razvijenosti, dakle, onda možete primijetiti da se Hrvatska, regionalno gledano, dijeli na četiri razine područja. Od toga su prve dvije razine potpomognuta područja, a druge dvije nisu. Jednako tako, ako gledamo indeks razvijenosti, onda imamo podjelu na 8 razina razvijenosti. Od tih 8 razina na lokalnoj razini, prve 4 su potpomognuta područja, a druge 4 nisu. Kada govorimo na razini županija, onda je cijela Sisačko-moslavačka županija potpomognuto područje. Na razini 1. Karlovačka županija je na razini 2. No gdje dolazi do problema? Krapinsko-zagorska županija, a ja se bojim da onaj tko je pisao ovaj zakon ni ne zna koja su sve potpomognuta područja u Hrvatskoj, Krapinsko-zagorska županija također spada u potpomognuta područja u Hrvatskoj. Taj dio nije uzet u obzir. I gdje sad dolazimo do problema? Ako uzmemo u obzir ovaj indeks razvijenosti, na koje se djelomično poziva zakon, jer se zakon poziva na različite stvari, na različitim mjestima, mogu vam i kasnije precizno reći gdje je što navedeno, u jednom trenutku govori o potpomognutim područjima kao takvima, u drugom trenutku govori o županijama, u trećem o jedinicama. Dakle, ako gledamo taj indeks razvijenosti, onda možemo primijetiti da je primjerice Glina razina 1, to je dakle najniža razina, donja četvrtina razvijenosti u Republici Hrvatskoj. Petrinja je razina 4, to je najviša razina potpomognutih područja. Ali isto tako, u toj razini 4, osim Petrinje, nalazi se primjerice Gornja Stubica, koja je
jako stradala u prošlom potresu. Ovaj zakon navodi da će se 100%-tna obnova financirati na potpomognutim područjima na kojima je proglašena katastrofa. Što to znači? Zbog činjenice da premijer nije bio dovoljno agilan ili nekoga to nije zanimalo, nije proglasio u Gornjoj Stubici, primjerice, katastrofu, a tamo svejedno postoje obitelji koje su iseljene, koje su dobile crvenu naljepnicu, da one nemaju pravo na 100%-tnu obnovu, premda je njihov indeks razvijenosti jednak razvijenosti u Petrinji, kao što imaju ova potpomognuta područja koja su pogođena ovim potresom.